Tokom protekle večeri voditeljka je ušla u Belu kuću da bi se realizovala elita nominacije. Ove nedelje, elitari su birali između potrčaka Bojane Pavlović i Anđele Šparavalo. Posljednji je nominovao ovo nedeljni vođa, Nenad Macanović Bebica Najslađe za kraj. I jako mi je drago što je ova izolacija bila ovakva kakva je bila, što sam poslao ova dva ološa tamo gde treba. Što se boja ne tiče, sve što sam mislio, to sam i rekao. Za Anđelu, iskreno nisam se nadao da si toliko glupa, koliko jesi, starleta nikad nećeš biti, ti si slađin ozbiljan produkt, napravila je dro zvezdica zvezdica tinu od tebe sa 19, 20 godina opleo je bebica odmah. Ja sam se lepo družila sa tobom dok se nisi distancirao od mene, rekla je Anđela. Sačekaj bebice, devojci drhti glas, drhti ona, verovatno je u šoku što ste bili ovako oštri večeras. Prema drugima, obično niste takvi branila je voditeljka Anđelu, kad ste spremale nastup za elitoviziju, rekla si slađi, da će ti ispasti pez zvezdica, čka, slađa ti je rekla, nema veze, daj se za šou, i ti si rekla okej. Okay. Odvratno odbrusio je bebica. Za najnovije vesti kliknite zvon, like i subscribe.